Dragi gledaoci, dobar dan. Danas će u Bosni i Hercegovini preovladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom poslijepodneva ponegdje na sjeveru Bosne biće slaba kiša. Maksimalna temperatura zraka kretaće se između 24 i 27 stepeni. U istočnim i centralnim dijelovima Bosne utorak će biti većinom suh, djelomice sunčan i topo. Oblačnost će biti prisutna tokom cijelog dana. Temperaturno kretanje iznosit će od najniže 24 stepena u glavnom gradu do najviše 26 u Višegradu. U Semberiji i Posavini uslijedilo je blago zahlađenje, ali se do kraja oktobra zadržava suho vrijeme i toplije od prosjeka. Puhaće slab vjetar sjevernog smjera. Živa u termometru dosegnut će do najviše 23. podjoka u Tuzli, Bijeljini i Brčkom. Na zapadu i sjeverozapadu promjenjive vremenske prilike. Destabilizacija u vidu kiše očekuje se u Cazinu, Velikoj Kladuši i Bihaću, ali neće značajnije snižavati temperature. U ostatku gradova sunčano uz najvišu vrijednost zraka od 23 stepena. U Hercegovini se nastavlja sunčani period. Temperature u ovoj regiji neće biti u padu, te će iznositi do čak 27 stepeni u Mostaru. Nešto hladnije, ali i dalje ugodno, bit će u Neumu 24. Uz dominaciju anticiklona do kraja mjeseca možemo uživati uz sunčane intervale i ugodne temperature. Utorak u Hrvatskoj protječe uz prolazno naoblačenje sa mjestimičnom kišom u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu, te u većini krajeva malo nižom temperaturom zraka. Naredna dva dana u Srbiji će se zadržati stabilne vremenske prilike, a prosječna jutarnja vrijednost zraka iznosit će 10 stepeni. Porast atmosferskog pritiska donosi stabilno vrijeme i u ostatku gradova regije. Samo će u Ljubljani danas pasti kiša, a sutra u Beču povećana oblačnost. Toliko vremenu, hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.